Pozdrav moj jogi, ovo je kanal Sunrise Yogi, moje ime je Sanja. Današnji sat je joga za početnike za opuštanje i smirenje. Ono što jogu čini opuštajućom i smirujućem jeste ustaloženo i lagano disanje koje je spojeno sa pokretno. Tako da ćemo se danas na to fokusirati. Počet ćemo položaj djeteta. Sjedite na pete, koljena vam mogu biti skupljena ili rastavljena, što god vam je udobnije, i ruke ćemo ispružiti daleko ispred sebe. Što dalje, tako da osjetimo kako se lijepo istežemo iz kukova skroz naprijed i onda spustimo lagano laktove i spustimo čelo na prostirku. Opustimo se ovdje u potpunosti. Ako vam je ugodnije, isto tako možete prekrižiti ruke i čelo spustiti na ruke. Fokusirajmo se na svoj dah. Uzmimo skupa jedan duboki udah kroz nos i izdah kroz nos. I još jednom. Puni duboki ciklus daha. Još jednom udah kroz nos i izdah kroz nos. Ostavimo par trenutaka ovdje u tišini i promatrajmo svoje disanje. Da ćemo lagano podići glavu, pogledati ispred prema početku prostirke, podići se na ruke, na prste, aktivirati ruke i pokušati se izdužiti još malo više i još malo dalje. Pomaknuti ruke prema naprijed, osjetimo istezanje i kroz ramena, kroz struk, cijeli gornji dio tijela. Da ćemo na sljedeći udah prošetati rukama na desnu stranu, dokle ide, kukovi ostaje na isto mjesto, osjetimo istezanje kroz lijevu stranu struka i uzmemo jedan duboki udah i izdah kao što smo to uradili na početku prakse. Udah kroz nos i izdah kroz nos. Da se vratimo na sredinu, u centar i na sljedeći dah idemo na drugu stranu. Dokle ide, kukove ostaje na istom mjestu, osjećamo istezanje sa desne strane struka. Uzmemo duboki udah i duboki izdah. Vratimo se u centar. Na sljedeći udah idemo u položaj stola na sve četiri. Uzemljimo se kroz dlanove i kroz koljena. Ono što je bitno jeste da težina tijela ne spada na petu dlana, nego da se raspodijeli na cijeli dlan jednako i na prste. Time štitimo zglobove i to je nešto što se u jogi zove Hasta Bandha. Na udah otvorit ćemo prsa, podići s jedne kosti, pogled gore, spuštamo trbuh dole, položaj krave. Izdah u položaj mačke, zaobličemo kralježnicu, brade ka prsima i lagano podlačimo crticu. Udah otvori, izdah, zatvori. Stvorite oči, spojite dah sa pokretom i gibajte se u ritmu svoga daha. Nemojmo zaboraviti aktivaciju Hasta Bandhe i pogotovo na izdah jednako pritisnuti od pod cijelim dlanom. Udah, na sljedeći izdah sješćemo nazad na pete, položaj djeteta. Na udah podižemo se na sve četiri, položaj krave. Izdah za oblik kralježnicu, sjedamo na pete. Udah, vraćamo se na sve četiri, otvori prsa. Izdah, ponovi. Udah, vrati na sve četiri. I još jednom izdah. Udah, vrati u centar, otvori oči ako su bile zatvorene. Neutraliziramo kralježnicu, vuci donji trbuh. I na sljedeći udah dižemo desnu ruku u stranu, otvori se. I na izdah. Desna ruka ide skroz ispod tijela prema lijevo. Skroz daleko dok ne padnemo skroz dole na desno rame i dok se glava ne spusti na prostirku, pogled prema stropu.
Koljena su i dalje ispod kukova i onda lijevu ruku pružamo iznad glave, preko i ispravljamo ju laktu. Gornje rame šaljemo nazad, donje rame naprijed, tako da pokušamo otvoriti prsa koliko ide, barem malo. I diši duboko. Da vraćamo lijevu ruku gdje je bilo. Vraćamo se u centar na sljedeći udah. I izdah opusti. Druga strana udah, lijeva ruka gore, otvori prsa. I izdah, lijeva ruka ide skroz ispod tijela prema desno. Spuštamo ramena pod, pogled prema stropu. I desna ruka ide iznad glave, ispravljena u laktu. Otvori prsa koliko ide i diši duboko. Vraćamo desnu ruku u centar, vraćamo se na sve 4, udah, izdah. I onda ćemo sjesti još jednom na pete, nazad, izvući se daleko, daleko, ruke naprijed. I onda ćemo spustiti laktove na pod i kliznuti naprijed, leći na trbuh, ispravljamo nožne prste, dižemo koljena od poda, aktiviramo noge i na udah podižemo se u kobru, dižemo prsa od poda i spusti. Još jednom otvori prsa, zarolaj ramena nazad i dolje. Na udah podižemo se gore, otvori prsa i izdah spusti. Sad ćemo ruke staviti uz tijelo, uz kukove, dlanovi gledaju prema dolje i na udah dižemo prsa, ruke i noge. Dižemo sve od poda, balansiramo na zdjelici i na trbuhu. Pogled naprijed, diši duboko. I izdah opusti, odmori dlan od dlan, čelo na dlanove, pretresi kukovima lijevo desno. Vraćamo dlanove ispod ramena, na udah još jedno mala kobra. I izdah opusti, skvrčit ćemo nožne prste, dižemo se u položaj stola na sve 4, guramo kukove nazad i dižemo i gore. U psa sa licem prema dolje. Dižemo kukove visoko prema stropu, zamišljamo da s jedne kosti otvaramo u stranu, lagano savijte koljena, tako da se kukovi mogu podići još više, da je kralježnica izdužena i ispravljena i pete lagano šaljemo prema podu dokle ide. Vrat je opušten. I diši duboko kroz nos. Na sljedeći udah podićemo desnu nogu gore. Zamahni daleko, uhvati zalet i na izdah koljeno ka prsima naprijed, položaj plenka i zakoračit ćemo desnu nogu naprijed. Pogled naprijed, ruke ostaju na podu još uvijek i počet ćemo gibati kukove gore i dolje, odnosno naprijed nazad da se malo otvorimo u području kukova. Te ćemo se zaustaviti u centru. Na sljedeći udah dižemo ruke iznad glave u high lunge. Otvori prsa, osjeti otvaranje u predjelu kukova. I izdah, spuštamo ruke dolje i desnu nogu šaljemo sada skroz, ponovo gore. U psa na 3 noge i stegni cijelo tijelo. I izdah, spuštamo nogu dolje, u psa sa licem prema dolje. Spusti se na koljena, sjedni na pete u položaj djeteta, uzmi koji ciklus daha, odmori čelo na prostirku. Šaljemo pogled naprijed, na udah klizimo gore prema početku prostirke. Opustimo nožne prste, na udah dižemo se u kobru, podigni prsa, otvori se, izdah opusti, skuči nožne prste i dižemo kukove gore i nazad, u psa s licem prema dolje.
Sljedeći udah, šaljemo lijevu nogu nazad. Zamahni što više, podigni stopalo što više prema stropu i izdah, koljeno ka prsima. Zakorači naprijed, naći balans, pogled naprijed i počnimo ljuljati kukove. Pokušaj održati onaj duboki udah i duboki izdah. Zaustavit ćemo kukove u centru, na udah dižemo ruke gore u high lunge, otvori prsa. I izdah, ruke dolje i šaljemo lijevo stopalo skroz nazad gore. I stegni cijelo tijelo. I izdah, spuštamo nogu dolje, spusti se na koljena, sjedi na pete, odmori čelo na pod. Sljedeći udah, lagano ćemo se podići u sjedeći položaj. Noge ćemo prebaciti ispred. Ćemo u položaj koji se zove položaj štapa ili dandasana. Dakle, u idealnom svijetu noge bi bile ravne, stopala u fleksiji. No, međutim, obično se leđa zaoble kada uđemo u taj položaj, tako da bi bilo dobro saviti malo koljena, tako da možete izrasti iz prsa, ispraviti kralježnicu, spustiti ramena dolje i nazad. Na udah protegnemo ruke gore, protegni se daleko i na izdah padamo naprijed u pretklon i hvatamo što stignemo. Možda su to listovi, možda su gležnjevi, možda su stopala ili prsti. I opustimo vrat, opustimo gornji dio leđa. Na sljedeći udah protegnemo se još malo, pokušamo izroniti prsima naprijed i na izdah opusti. Zatvori oči, opusti vrat, opusti gornji dio leđa. Noge ostaju aktivne i pokušavamo, odnosno zamišljamo da pupak približavamo bedrima. Isto tako zamišljamo da se kroz krunu glave izdužujemo prema nožnom palcu. I polako na sljedeći udah podićemo se u sljedeći položaj. Spojit ćemo tabane, stopala. Koljena guramo u stranu, položaj leptira, otvorit ćemo kukove. Uzmite se za gležnjeve ili za stopala. Otvorit ćemo stopala kao da čitamo knjigu. Na sljedeći udah izrašćemo iz prsa, izvući kralježnicu iz kukova, što je moguće više. Udah. I na izdah padamo naprijed, vodimo sa prsima i koristimo laktove tako da koljena možemo otvoriti što više. I opusti glavu, opusti gornji dio leđa. Udah, vrati u centar, prekrižimo noge, položaj koji se zove Sukhasana. Na udah otvori prsa, izdah, twist u desno, pogled iza desnog ramena. Sa svakim izdahom probaj ući što malo dublje u twist. Udah, centar, izdah, druga strana. Udah, centar, opusti ruke na koljena, zatvori oči na trenutak i opusti cijelo tijelo. Uzmemo skupa jedan duboki udah kroz nos, izdah kroz usta. Još jednom udah, izdah. Ispustimo svu napetost iz tijela. Prekrižit ćemo ruke u molitveni položaj ispred prsa, ono što se zove u jogi Anjali mudra.
Spustimo bradu ka prsima, iskreno zahvali za ovu praksu. Namaste. I lagano otvori oči. To je bilo to za danas, moj jogi. Nadam se da se vidimo opet. Ja vam želim ugodan ostatak dana. Nadam se da će vam ova yoga praksa donijeti smirenost, fokus i manje stresa u današnjem danu. Vidimo se.